Anđela se povodom svog ljubavnog statusa oglasila samo nekoliko dana nakon raskida sa zvezdanom Slavnićem, kada je rekla da uživa u slobodi, nakon nekoliko meseci turbulentne veze. Međutim, čini se da se situacija promijenila od tada. Naime, na njenim fotografijama na Instagramu neprestano stižu komentari fanova, koji pitaju Anđelu kada će prestati da krije dečka. Kako gotovo stalno objavljuje fotografije na kojima pozira sama, jasno je da se iza kamere krije muškarac, pa se pratioci pitaju kada će ga predstaviti javnosti. Šetnja sa snupijem. Zašto ga kriješ? Sigurno je muškarac iza kamere. Kada ćemo ga vidjeti? Neka, uživaj u ljubavi, nema potrebe da svi znaju za novog dečka. Glasili su samo neki od komentara ispod novih Anđelinih fotografija. Poslije da vidimo da li će sa ovim povodom oglasiti i Anđela i potvrditi ili demantovati ove navode.